Glava 21. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, okreni lice svoje na jug i pokaplji prema jugu i prorokuj na šumu u južnom polju i reci šumi južnoj. Čuj riječ gospodnju, ovako veli gospod, gospod. Evo ja ću raspaliti u tebi oganj koji će proždrijeti u tebi svako drvo zeleno i svako drvo suho. Plamen razgorjeli neće se ugasiti i izgorjeće od njega sve od juga do sjevera. I svako će tijelo vidjeti da sam ja zapalio, neće se ugasiti. A ja rekoh, jaoh, gospode, gospode, ne govori za me, ne govori li taj same priče? I dođe mi riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, okreni lice svoje prema Jeruzalemu i pokaplji prema svetim mjestima i prorokuj protiv zemlje Izraelove i reci zemlji Izraelovoj. Ovako veli gospod, evo me nate, izvučit ću mač svoj iz korica i istrijebit ću iz tebe pravednoga i bezbožnoga. Da istrijebim iz tebe pravednoga i bezbožnoga, zato će izaći mač moj iz korica svojih na svako tijelo od juga do sjevera. I poznaće svako tijelo da sam ja, gospod, izvukao mač svoj iz korica njegovih, neće se više vratiti. A ti, sine čovječi, uzdiši kao da su ti bedra polomljena i gorko uzdiši pred njima. A kad ti reku, zašto uzdišeš, ti reci, za glas što ide, od kojega će se rastopiti svako srce i klonuti sve ruke i svakoga će duha nestati. I svaka će koljena postati kao voda. Evo ide i navršit će se, govori gospod, gospod. Potom dođe mi riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, prorokuj i reci, ovako veli gospod, gospod, reci, mač, mač je naoštren i uglađen je, naoštren je da kolje, uglađen je da sijeva. Hoćemo li se radovati kad prut sina mojega nehaje nizakako drvo? Dao ga je da se ugladi, da se uzme u ruku. Mač je naoštren i uglađen da se da u ruke ubici. Viči i ridaj, sine čovječi, jer on ide na narod moj, na sve knezove Izraelove. Pod mač će biti okrenuti s narodom mojim, zato udari se po bedru. Kad bješe karanje, šta bi? E da li ni od pruta koji nehaje neće biti ništa, govori gospod, gospod. Ti dakle, sine čovječi, prorokuj i pljeskaj rukama, jer će mač doći i drugom i trećom, mač koji ubija, mač koji velike ubija, koji prodire u klijeti. Da se rastope srca i umnoži pogibao, metnuo sam na sva vrata njihova strah od mača. Jaoh, pripravljen je da sijeva, naoštren da kolje. Stegni se, udari nadesno, naljevo, kuda se god obrneš. Jer ću ja pljeskati rukama i namiriću gnjev svoj, ja, gospod, rekoh. Još mi dođe riječ gospodnja govoreći, a ti, sine čovječi, načini dva puta kuda će doći mač cara Babilonskoga. Iz jedne zemlje neka izlaze oba i izberi stranu gdje se počinje put gradski. Izberi. Načini put kojim će doći mač na Rabat sinova Amonovih i u Judeju na tvrdi Jeruzalem. Jer će car Babilonski stati na rasputici gdje počinju dva puta, te će vraćati, gladit će strijele, pitaće likove, gledaće u jetru. Nadesno će mu vraćanje pokazati Jeruzalem da namjesti ubojne sprave, da otvori usta na klanje, da podigne glas podvikujući, da namjesti ubojne sprave pred vratima, da načini opkope, da podgradi kule. I učinit će se vraćanje zaludno zakletima, a to će napomenuti bezakonje da se uhvate. Zato ovako veli gospod, gospod. Što napominjete svoje bezakonje, te se otkriva nevjera vaša i grijesi se vaši vide u svim dijelima vašim, zato što dođoste na pamet, bit ćete pohvatani rukom. A ti nečisti bezbožniče kneže Izraelov, kome dođe dan kad bi na kraju bezakonje. Ovako veli gospod, gospod. Skini tu kapu i svrzi taj vijenac, neće ga biti. Niskoga ću uzvisiti, a visokoga ću poniziti. Uništit ću ga i neće ga biti, dokle ne dođe onaj kome pripada i njemu ću ga dati. A ti, sine čovječi, prorokuj i reci, ovako veli gospod, gospod, za sinove Amonove i za njihovu sramotu. Reci dakle, mač, mač je izvučen, uglađen da kolje, da zatire, da sijeva.
Dokle ti viđaju taštinu, dokle ti gataju laž, da te metnu na vratove pobijenim bezbožnicima, kojima dođe dan kad bi kraj bezakonju. Ostavi mač u korice, na mjesto gdje si se rodio, u zemlji gdje si postao, sudiću ti. I izliću na te gnjev svoj, ognjem gnjeva svojega, dunuću na te i predaću te u ruke žestokim ljudima vještim u zatiranju. Ognju ćeš biti hrana, krv će ti biti posred zemlje, nećeš se spominjati jer ja, Gospod, rekoh.